Pa dakle, prvo treba reći da je to domena nacionalnih država da o tome odlučuju i sastavljaju listu obveznih cijepljenja. Isto tako mogu reći da u ovom trenutku barem hrvatsko društvo, ali vidimo i druga društva unutar Europske unije, zaista jesu zahvaćena takozvanim društvenim škarama, odnosno imamo vrlo ozbiljne podjele društvene oko pitanja cijepljenja, većinski uzrokovane lažnim vijestima i, rekla bih, manipulirajućim činjenicama koje su se javljale u različitim medijima i na društvenim mrežama. S tog razloga još uvijek postoji dio populacije u našem društvu i u Europi koji smatra ili da korona ne postoji ili da je to sve zavjera, da je tako dalje. Naravno, to jesu sve lažne vijesti i netočne informacije, međutim, u trenutku kada su društva jako polarizirana, ne treba ići sa prisilom i još više ih polarizirati, nego treba ići pristupom koji, nažalost, smo možda tek sad u zadnjih dva tjedna zauzeli, a to je da oni koji izravno rade zapravo na posljedicama COVID-a, to su prije svega zdravstveni radnici, jasno komuniciraju činjenice prema građanima i mi tu vidimo da u zadnjih 2-3 tjedna je došlo do povećanog interesa za cijepljenje, ja barem to mogu reći za pouzdano za grad Zagreb, i da puno više ljudi zapravo sada komunicira da se ipak želi cijepiti. Trebamo imati na umu i da ta polarizacija koja se događa, događa se na način da nije da je većina tih ljudi protiv cijepljenja, nego da su jednostavno neodlučni jer smatraju da nemaju sve informacije. I ako im damo informacije, ipak će se veliki značajan broj ljudi cijepiti. Mislim da za sada zaista treba ići na taj način koji je mekši, koji je objašnjavajući i koji ne polarizira, nego ponovno spaja ljudi. Dakle, mi ćemo tražiti, tražimo i dalje, da se i odredbe od COVID mjerama, kao i onda kazne koje idu uz to, donose isključivo dvotrećinskom većinom u Saboru, odnosno da se donose na temelju članka 17 Ustava, jer smatramo da na temelju članka 16, odnosno razmjernosti, nema za to uvjeta. Smatramo da je to velika greška bila i da će ju sad ponoviti. I u tom smislu pripremamo i inicijativu prema Ustavnom sudu, jer smatramo da se Ustavni sud zaista mora o tome očitovati, jer ovo sada stanje nije više privremeno, ono ne traje mjesec, dva, ono, mi smo u tom zapravo stanju izvanrednosti već godinu i pola, ne izgleda kao da će uskoro zapravo sama pandemija završiti i mi moramo imati nekakva jasna pravila oko toga kako postižemo i politički društveni konsenzus. Tako da sutra ćemo i predstaviti tu inicijativu, jer zaista mislimo da je to pitanje koje se mora institucionalno rješavati i da unutar tog institucionalnog rješavanja Ustavni sud mora imati jasnu poziciju oko toga koji članak Ustava se primjenjuje, a ne reći da to bira parlamentarna većina. Dakle, konkretno idemo, skupljat ćemo potpise za zahtjev za ocjenu ustavnosti oko odluke o COVID potvrdama, koje mi zbog procedure, zbog načina donošenja, dakle, jer smatramo kao prvo da je to trebalo biti uređeno zakonom, a ne odlukom, i to na kraju krajeva je članak 16 traži. On traži, dakle, da mjere kojima se zadire ograničenje ljudskih prava budu temeljene na zakonu. Mi možemo reći da to ne mora nužno biti zakon u smislu da je donesen kroz parlamentarnu proceduru, ali mora imati kvalitete zakona, mora imati predvidljivost, jednakost postupanja prema svima, a to jednostavno ta odluka nema. Da je ona išla kroz parlament i da je išla prema članku 17 Ustava, mi bismo imali dvotrećinsku većinu, vjerujem, u Saboru i time zapravo dali vrlo jaku političku poruku u cijelom društvu. Što možete dobiti od